Zanima sudbina naših državljana u Zambiji. Dakle, kao što je zapravo u javnosti, a temeljem informacija koje smo dobili od našeg konzula koji se nalazio s našim državljanima na putu prema Hrvatskoj, prenio nam informacije da su hrvatski državljani prešli graničnu kontrolu i zapravo u imigracijskom uredu ponovno zaustavljeni. Tu smo u komunikaciji sa odvjetnikom naših državljana doznali zapravo da se njima stavljaju na teret iste optužbe kao prvi put, te su oni zapravo temeljem te činjenice ponovno uhićeni. Dakle, riječ je o jednoj dosta neobičnoj, čudnoj situaciji. Ja moram istaknuti da sam prošli tjedan razgovarao sa ministrom pravosuđa Zambije, naravno ne ulazeći u meritum konkretnog sudskog postupka koji je u tijeku, ali naravno navodeći da su dokumenti koji imaju hrvatski državljani važeći, da je ispoštovana procedura sva u Republici Hrvatskoj. I nastavno na to, ministar pravosuđa Zambije mi je jutros poslao poruku da su naši državljani na putu prema aerodromu, da je sud donio odluku da u roku 48 sati moraju napustiti Zambiju. Što se u konkretnom slučaju dogodilo? Dakle, nemamo još informacija. Veleposlanik Cicvarić je na putu prema Andoli i zapravo stupit će u kontakt sa našim državljanima, ali kažem, odvjetnik kojeg smo kontaktirali, koji je odvjetnik naših državljana, mi je rekao zapravo da se radi o istim optužbama. Tako da, evo, čitava je situacija samo po sebi čudna. Mi ćemo i dalje nastaviti svim naporima štititi hrvatske državljane, ne samo ih osmero odraslih državljana, već naravno i djecu koja se dalje nalaze u Zambiji.